Pinna nobilis, plemenita periska, endemska vrsta bogate povijesti i nevjerojatnog značaja za morski ekosustav. Ne poznajemo većeg školjkaša u Sredozemlju, niti ga možemo pronaći nigdje drugdje izuzev ovog predivnog zatvorenog mora. Kada pričamo o veličini, rijetki školjkaši mogu se mjeriti sa plemenitom periskom koja ponekad premašuje metar duljine tijela. Takva jedinka može težiti i preko 3 kg, a živjeti i do 50 godina u idealnim uvjetima. Tijelo ovog velikog dugoživućeg organizma ukrašeno je i zaštićeno ljušturama trokutastog oblika i prepoznatljivog izgleda. Izvana izbrastanim vapnenastim, a iznutra glatkim sedefastim aragonitnim slojem koji ovog školjkaša čini jednim od najljepših na svijetu. Plemenitu perisku možemo pronaći od Španjolske pa sve do Turske, diljem sjevernih i južnih obala, te oko gotovo svih otoka isključivo u Sredozemlju. Periska je česta u samom plićaku, gdje na nju djeluju plima i oseka, što je ponekad ostavlja dobrim dijelom izvan vode, ali je nalazimo i na dubini od oko 60 metara. Često se nalazi i na livadama morskih cvjetnica, gdje se pričvršćuje i time postaje dio jednog od najproduktivnijih morskih staništa. Ovaj školjkaš ponekad pronalazi dom i na golim podvodnim pješčanim ravnicama, muljevitim i detritičkim dnima, te među kamenjem i procijepima stijena. Možda na prvi pogled tako ne djeluje, no ova nepomična životinja od velike je važnosti, jer osim što je najveći školjkaš ovog područja, ujedno je i najveći filtrator koji okolnu morsku vodu svakodnevno čisti od velike količine organskih tvari i time doprinosi bistrini okolnog mora. Osim toga, pruža dom mnogim životinjama koje se pričvršćuju ili kreću po njenim ljušturama, ali i raznim manjim algama, čineći jedno zasebno raznoliko stanište u malom. Mnogi školjkaši, a među njima i plemenita periska, nude skrovište, hranilište i mrijestilište velikom broju organizama koje poznajemo pod zajedničkim nazivom epibionti. Ovi organizmi odlično su se snašli u nedostatku čvrstog supstrata u područjima pjeskovitih i muljevitih sedimenata. Kolonizacija plemenite periske kao čvrste strukture pokazala se kao odlična strategija za preživljavanje nepomičnih, ali i pokretnih organizama. Ponegdje na samo jednom školjkašu možemo pronaći preko 35 vrsta životinja i algi. Među njima često viđamo Pinoteresa ili školjkina čuvara, račića koji je zasigurno jedan od najzanimljivijih stanovnika plemenite periske. Ovaj žuti i okruglasti postanar pronalazi zaštitu među ljušturama periske. Zauzvrat upozorava svoju zaštitnicu na opasnosti i odstranjuje nepoželjne goste. Osim Pinoteresa, još je jedan račić otkrio prednosti života u ovom divovskom školjkašu. Tirenska prozirna kozica malena je i gotovo prozirna, a kada se osjeća ugroženo, svojim kliještima uštipne tkivo periske, navodeći ju na zatvaranje ljuštura i spašavanje od potencijalnih opasnosti koje im prijete. Kao zamjenu za sigurno sklonište, ova malena životinja perisku čisti od raznih nametnika, ali i pijeska kojeg morske struje nanesu na njene ljušture. Plemenita periska stanište dijeli sa svojim bliskim rođakom, bodljikavom školjkom pod latinskim nazivom Pinna rudis, koju zbog veoma sličnog izgleda lako možemo zamijeniti. No, ona naraste upola manje do 50 cm. Njene ljušture poprimaju oštri trokutasti oblik, te su ukrašene s manjim brojem većih izbočina,
tako da je za uočiti razliku između ova dva školjkaša potrebno malo iskusnije oko. Još od davnih antičkih vremena plemenita periska svima je poznata te iznimno cijenjena. Povremena sposobnost izrade bisera te velike izbrazane ljuštore koje krase i čuvaju život plemenite periske oduvijek su bile predmet divljenja svima, a pogotovo kraljevskim obiteljima. No ono što se kod periske oduvijek najviše cijenilo su bisusne niti koje ovu preko metra veliku životinju drže čvrsto privezanu za morsko dno. Takozvana morska svila nastala bi spojem pomno odabranih bisusnih niti, limunovog soka i dodataka kako bi se postigla zlačana boja, a svila pridobila iznimno finu teksturu. Tako dobivena svila zahtijevala je visoku cijenu, a njenu vrijednost pokazuje činjenica da je Egipćanima služila za očuvanje tijela preminulih faraona. Otuda plemenitoj periski njeno ime. No, je li to i danas tako? Klimatske promjene, prekomjerni izlov, uništavanje prirodnih staništa, onečišćenje te naseljavanje stranih vrsta donedavno su bile glavne prijetnje ovim ljušturastim divovima. Naglo zagrijavanje mora i zagađenje negativno je utjecalo na razmnožavanje, naseljavanje podmorja, preživljavanje mladih jedinki te stvaranje zdravih spolnih stanica. Uništavanje njihova staništa povlačenjem sidra, jedne od izravnih posljedica intenzivnog turizma i pomorskog prometa, umanjila je brojnost plemenitih periski na mnogim dijelovima Sredozemlja. Intenzivan ljudski pritisak na preživljavanje plemenite periske natjerao je znanstvenu zajednicu i zakonodavce na razmišljanje o zaštiti ovih predivnih, izuzetno značajnih životinja. Uslijed kompleksnog životnog ciklusa i ograničenog geografskog područja, taj dugoživući endemski školjkaš kategoriziran je kao ugrožena vrsta koja je u svim državama Sredozemlja zaštićena na nacionalnoj razini, a u Hrvatskoj još od 1992. godine. Danas je njena zaštita neizbježan dio mnogih drugih direktiva i konvencija, poput protokola Barcelonske konvencije te Europske direktive o staništima. Na osnovi ovih legislativa, nacionalna zakonodavstva zaštitila su plemenitu perisku od svih oblika uništavanja i ometanja, uključujući sakupljanje, usmrćivanje, posjedovanje, trgovanje ili prijevoz i izlaganje ovih školjkaša u komercijalne svrhe. Nažalost, ni ovi zakoni nisu spriječili mnoge u daljnjem ugrožavanju njihova postojanja. Neadekvatnom provedbom zakona nastao je veliki pritisak na vrstu, a time i znanstvenu zajednicu koja je pripomogla da se neka od najvažnijih staništa plemenite periske diljem Sredozemlja proglase područjima različitih razina zaštite uz strogu zabranu ljudskih aktivnosti, gdje se ovaj veliki školjkaš uspio neometano razmnožavati i širiti vlastitu populaciju. Sve do nedavno. Jesen 2016. godine obilježio je početak jednog od najtežih i najpogubnijih razdoblja u povijesti postojanja plemenite periske, na koju se nitko nije mogao pripremiti i pravovremeno djelovati. Novo otkriveni, nikada zabilježeni parazit, sada poznat pod nazivom Haplosporidium pine, započeo je svoj nemilosrdan pohod diljem Sredozemlja. Haplosporidium pine spada u praživotinje, jednostanične organizme koji ne pripadaju ni gljivama, ni biljkama, pa niti životinjama. Ovaj organizam još uvijek je znanstvenicima velika nepoznanica, unatoč svim dostupnim modernim alatima i tehnologiji kojom danas raspolažu.
Porijeklo parazita nitko ne može otkriti, njegovo djelovanje nitko ne može suzbiti. Sve što je do sada bilo moguće je promatrati gdje i koliko brzo se širi, te koje posljedice ostavlja na ovog već osjetljivog i ugroženog školjkaša, a sam time i na čitavo podmorje Sredozemlja. Prema iscrpnim veterinarskim analizama, Haplosporidium pine nastanjuje mišiće i probavnu žlijezdu plemenite periske tijekom svih svojih životnih stadija, uzrokujući začepljenje i raspad probavnih kanala. Periska više nije u mogućnosti filtrirati morsku vodu i preuzimati hranjive tvari, što rezultira njenim izgladnjavanjem i postepenim uginućem. Ova vrsta parazita, specijalizirana isključivo na život unutar plemenite periske, kroz godine napravila je neviđenu štetu desetkovanjem populacija koju je bilo teško i zamisliti. Praživotinja pod nazivom Haplosporida uključuje preko 50 vrsta klasificiranih unutar 4 roda, među kojima je i Haplosporidium. Vrste ovoga roda parazitiraju vodene beskralješnjake, a često su i iznimno smrtonosne. Pojedini beskralješnjaci, poput kamenice i pacifičke bijele kozice, prethodno su bile žrtve ove skupine praživotinja i pretrpjele velike gubitke tijekom njihovog širenja. Obzirom da pojava ovog parazita u periski nikada ranije nije zabilježena, područje njegove prirodne rasprostranjenosti apsolutno je nepoznato, a samim time je i procjena biogeografskog statusa nemoguća. Iz tog je razloga ovaj parazit klasificiran kao kriptogen, skriven i svima porijeklom nepoznat organizam. Razorno širenje parazita Haplosporidium pine započelo je na obalama Španjolske na samom zapadu Sredozemlja, gdje je ova nemilosrdna praživotinja usmrtila gotovo sve plemenite periske. Na nekim od tih područja ovaj školjkaš nekoć bio brojan i široko rasprostranjen. Parazit je svoj pohod naredne godine nastavio na obalama te otocima Francuske, Italije i Tunisa, gdje je desetkovao većinu populacije ovih divovskih školjkaša. 2018. godine stigao je do Libije, Egipta, Izraela, Cipra, Turske i Grčke, gdje se uz manjak podataka ugrubo može zaključiti da je na većini područja uginulo 20 do 100% jedinki populacija plemenitih periski. Ovaj je događaj označio njegov dolazak na sam istok Sredozemlja, no parazit ovdje nije stao. Već sljedeće godine nastavio je svoj put prema sjeveru, uništavajući populacije nastanjene u Albaniji, Crnoj Gori i za kraj u Hrvatskoj, gdje je do kraja sezone 2019. godine zarazio gotovo sva staništa do sjevernog Jadrana, odnosno do samog juga Istre. Ovakav nesretan i nezaustavljiv proces nazivamo događaj masovnog pomora. Procijenjeno je da je parazit aktivan pri temperaturi mora iznad 13,5 Celzijevih stupnjeva te salinitetu između 36,5 i 39,7 promila. Pri navedenim uvjetima parazit se širi morskim strujama i planktonom do čak 300 km udaljenosti svake sezone. Klimatske promjene su zasigurno bitan čimbenik u produljenju razdoblja djelovanja ove nemilosrdne praživotinje. Osim samog parazita, još je jedan patogen napao periske u Sredozemlju, te prema analizama veterinarskih stručnjaka izazvao pomor ovih predivnih školjkaša. Radi se o bakteriji Microbacterium sp, za koju još uvijek nije sa sigurnošću utvrđeno napada li ove organizme u zajedništvu s parazitom ili sam predstavlja dodatnu opasnost. Pretpostavka stručnjaka najvjerojatnije ukazuje na zajednički utjecaj ova dva patogena. Danas Sredozemlje bilježi tek nekolicinu preostalih staništa
gdje se nalaze još uvijek netaknute populacije plemenitih periski. Južni dio Istre već je sada nažalost pogođen ovom teškom i pogubnom zarazom, no pojedini dijelovi sjevernog Jadrana ostali su netaknuti. Zbog nedostatka podataka i istraživanja na drugim područjima Sredozemlja, postoji mogućnost da još negdje postoje zdrave populacije plemenitih periski skrivene od ljudskih pogleda. Znanstvenici, veterinari i zaljubljenici u more strahuju od gubitka i tog malog broja jedinki koji je u moru preostao. Za spas ove vrste potrebno je hitno djelovati. Veliki europski akvariji i mnoge znanstveno usmjerene institucije mobilizirali su se u svrhu spašavanja ove sada već kritično ugrožene vrste školjkaša. Plemenite periske izuzete su iz prirode i postavljene su u stroge karantenske uvjete s ciljem njihova očuvanja od izumiranja i osiguravanja genetske raznolikosti za daljnje naseljavanje vrste u divljini. Uz sav trud i napor, periske su neko vrijeme očuvane, no nažalost s vremenom su i one uginule. Uzrok: parazit Haplosporidium pine. Zbog nepoznatog ishoda širenja parazita i straha od gubitka svih plemenitih periski svijeta, Akvarijum Pula pokrenuo je projekt Utočište za plemenite periske. Promatrajući stanje uz osjećaj brige i straha da ovoj vrsti nema spasa, Akvarijum Pula je u rekordnom roku uspostavio niz karantenskih bazena s recirkuliranom pročišćenom vodom daleko od svih patogena, daleko od svih opasnosti. Sustavi za održavanje života periski odvojeni su po skupinama jedinki izuzetih s pojedinih staništa kako se potencijalna zaraza ne bi širila. Akvarijum Pula sada skrbi za 300 jedinki, što je zahtijevalo osmišljavanje stručnih protokola za njihovu brigu i velika ulaganja za spas ove kritično ugrožene vrste. Ovaj početni, jako težak zahvat u Akvarijumu Pula ostvaren je iznimno brzo. Obzirom da je veoma teško održati ovako velike školjkaše pod ljudskom skrbi, potrebno je puno stečenog znanja kako bi se periskama osigurao opstanak, što znaju mnogi koji su pokušali. Pomno odabrani smještaj s idealnom temperaturom, salinitetom te gustoćom jedinki, raznolikost hrane za filtratorske organizme i svjetlost tek su neki od potrebnih uvjeta koje treba ostvariti kako bi utočište imalo svoj smisao. Uspostavljanje bazena izloženih izravno suncu najbolji je način da periske dobiju cjelokupan spektar sunčevog zračenja, što nijedno umjetno svjetlo ne može nadomjestiti. Mehanizmi za sterilizaciju morske vode pružaju sigurnost da niti jedan opasan parazit ili bakterija do plemenitih periski ne može doprijeti. Svaki kontakt s ovim nježnim školjkašima zahtijeva konstantnu brigu s ciljem izbjegavanja kontaminacije, stoga je neophodno održavati potrebne uvjete i dezinficirati opremu kako bi spriječili nakupljanje nečistoća. Uz sve dosada postignuto, svakodnevno se prate i parametri vode kritični za opstanak ovog školjkaša. Temperatura, salinitet, kiselost, koncentracija kisika i mnogi drugi elementi potrebni za daljnji rast periski moraju se podudarati s prirodnim uvjetima, o čemu se djelatnici akvarijuma svakodnevno brinu. Možda najvažnija stavka na kojoj je potrebno iznimno paziti jest konzumacija hrane plemenitih periski.
kao veliki filtratori koji dnevno unesu pozamašnu količinu morske vode bogatu mnoštvom raznolikog planktona, bilo je neophodno uspostaviti pogon za uzgoj hrane, čiji se sastav prvenstveno zasniva na mikroalgama, ali i prvom životnom stadiju račića Artemia salina. Koordinacijom Ministarstva zaštite okoliša i energetike, Akvarijum Pula zajedno s drugim institucijama poput udruge 20.000 milja pod morem i sveučilišta u Zadru, ali i svih građana dobre volje, još uvijek prati stanje plemenitih periski te provodi nadzor lokacija zdravih populacija, kao i onih gdje se nalaze uginule jedinke. Primijećeno je da se žive i vitalne periske prilikom dodira brzo zatvore, dok oboljele ostaju otvorene ili imaju usporeno vrijeme zatvaranja. Na lokacijama gdje je smrtnost veća od 15%, protokol nalaže da se barem 3 jedinke uzorkuju i analiziraju kako bi se utvrdila prisutnost parazita Haplosporidium pine te bakterije Mycobacterium sp. Koji je zapravo cilj uloženog truda i napora? Osiguravanje potomstva ovoga školjkaša koje će nastaniti naša mora jednom kada sve opasnosti prođu, da ponovno postane vitalan dio morskih ekosustava koje svi znamo, a ne samo poglavlje u knjizi ribarskih priča koje s vremenom polako blijedi i iza sebe ostavlja pustoš na dnu Sredozemlja. Nepotpuno prethodno znanje o životu plemenite periske u prirodnim uvjetima u nekim je fazama otežalo realizaciju samoga utočišta, no uz eksperimente, probe i učestale pokušaje postignut je veliki uspjeh za mogući opstanak vrste. Djelatnici Akvarijuma Pula trenutno ulažu sve napore kako bi dobili bitku protiv patogena te potaknuli razmnožavanje tih krhkih divova i spasili ove endemske školjkaše od nestanka s planeta Zemlje. No, taj se dio još treba ostvariti i postati priča sa sretnim završetkom.